dva dana prije drugog kruga lokalnih izbora, stanovnicima najvećeg gradskog mjesnog odbora dr. Ante Starčević predstavio se kandidat za gradonačelnika Slavonskog Broda Hrvoje Špicer. Osvrnuo se na niske udarce koje u kampanju posljednjih nekoliko dana doživljava od pristaša protukandidata, te svima poručio da u Slavonskom Brodu više neće biti podjela na ove ili one. I onda onako, izvadeš iz auta jedan od prvih udaraca. Mi smo ovdje većinski narod, nećeš dobiti glasove, nećeš biti gradonačelnik. Brođanke i brođani, što to znači? Tko može biti većinski narod u Slavonskom Brodu? Ono što je moja poruka, što vi razumijete i sigurno sam da znate, ali vas stvarno lijepo molim, prenesite svim svojim susjedima, cijelom Livadom i cijelom Brodu, svi smo mi jedan narod! Ko može dijeliti moj narod? Slavonce koje su ginuli u Bosni, Bosance koje su ginuli u Vukovaru, ne dam! Ne može biti tako. Koliko nisko, pita se Špicer, netko može ići i skidati izborne plakate protukandidata po gradu. Moram reći da mi je malo žao što evo putujući ovamo Zrinskom, Osječkom ulicom, ulazeći u naselje, nema plakata, ovih, nema ništa. To znači da nema izbora, ništa se ne događa, što mi ovdje zapravo radimo. Evo. A dobro, bit će da je konkurencija možda nervozna zbog cijele te situacije, da se ne osjeća jako dobro, pa da me pokušava eliminirati. Međutim, to im neće uspjeti. Društvo bez politikanstva i podjela na podobne, moderni europski grad u kojemu će sve generacije živjeti dostojanstveno, naglasci su iz Špicerovog programa kojeg su pripremili stručnjaci, a ne političari. Dosta nam je gledanja i dosta nam je nemoći kad naši poduzetnici i obrtnici zatvaraju svoja vrata jer nemaju posla. Dosta nam je gledanja kako nas investitori zaobilaze, kako je sve manji broj djece u vrtićima i školama. Zato vas pozivamo da izađete na izbore u nedjelju, da nam date svoj glas, da izborimo pobjedu i da vratimo naš grad na put razvoja i napretka. Pozitivne reakcije s terena nakon višednevnih susreta i razgovora s građanima, Špiceru i njegovom timu jačaju optimizam i uvjerenje da će u nedjelju uspjeti dobiti povjerenje birača. Posljednji tjedan, dakle ne samo zbog anketa, nego smo svjedoci dakle pozitivne energije i pozitivnih vibracija, bih rekao, koji dobivamo kao povratnu informaciju u svim ovim našim kontaktima po temeljnim ograncima, po mjesnim ograncima i u svakodnevnom kontaktu sa građanima. To nas veseli i to nas dakle drži optimističnima i nadam se da će građani izaći u nedjelju na izbore, da neće biti mjesta ravnodušnosti i prepuštanju stvar u slučaju. Dakle, pozivam sve naše građane da izađu, da uzmu stvar u svoje ruke i da ocijene stanje kako je do sada i ono što želimo. Vjerujemo u to, vjerujemo u našeg kandidata Hrvoja Špicera. Mora se uspostaviti već jednom ta vertikala vlasti, dakle središnja vlast sa premijerom Andrejom Plenkovićem, županijska vlast sa našim županom Danielom Marušićem i naravno grad Slavonski Brod na čelu sa gradonačelnikom Hrvojem Špicerom. Ja vjerujem da će to biti tako i da će ljudi prepoznati njegov program i ono što predstavlja, tim koji predstavlja i zapravo entuzijazam koji nudi u svom programu. Kandidatu za gradonačelnika Hrvoju Špiceru podršku iskazao i popularni Miroslav Škoro, koji je svojim najvećim hitovima u odličnoj pratnji tamburaškog sastava Behar sve okupljene podignuo na noge. Čujte, ja sam došao tu, moja politička opredjeljenja su vrlo jasna, već desetljećima ja nisam ni u kom smislu konvertita, najmanje u tome, dakle, povjerenju sam demokršćanin i uvijek podržavam tu nekakvu opciju, uvažavajući naravno činjenicu da svi imaju pravo izražavati svoje mišljenje i svima drugima u političkoj utakmici želim svako dobro, ali politička utakmica kao i svaka druga utakmica, utakmica u kojoj čovjek želi dobiti i mislim da je Hrvoje momak koji zaslužuje povjerenje, ako ništa drugo.